je specijalna epizoda podkasta Prva linija. Danas se bavimo ovim događajem o kojem priča cijeli svijet, a to je atentat na Donalda Trumpa koji nije uspio, bivši predsjednik je samo ranjen, a mi ćemo ovdje analizirati kako je uopće do toga došlo, koji propusti su se dogodili i koje će biti posljedice tog prilično prijelomnog događaja u američkoj politici, a koje će se, osvijet, ono, koje će se zapravo odraziti i na cijeli svijet. Naši današnji gosti su vanjsko-politički kolumnisti jutarnjeg lista Željko Trkanjec. Danas Dobar dan. Trkanjec. I preko Zuma vojni analitičar s portala obris.org Igor Tabak. Dobar dan, Igor. vanje? Pa, Igor, prvo pitanje bih odmah zapravo postavio vama, a to je možete li nam objasniti što se zapravo u kratkim crtama dogodilo znači na tom političnom skupu u Pensilvaniji i na koji način je tajna služba ili neke druge još sigurnosne službe su napravile propuste koje su dovele do toga da je čovjek udaljen 150 metara ili nešto manje ili nešto više od predsjednika Trumpa uspio ispaliti više hitaca iz puške u njegovom smjeru. Pa, dakle, riječ je bila o jednom od političkih skupova koji se održavaju u ovim predsjedničkim izborima, iako danas zapravo u ponedljak je u Wisconsinu, Milwaukeeu, uh, republikanska konvencija, ipak već je, već je neko vrijeme jasno zapravo da i Trump i Biden će najvjerojatnije biti kandidati na ovim izborima uh, i, i, oni održavaju te svoje prilično masovne skupove. Neki od njih su u zatvorenim prostorima. Ovaj prije dva dana bio je na otvorenom u Pensilvaniji. Uh, to samim tim izaziva dodatne probleme. Puno je jednostavnije kontrolirati zatvoreni prostor Onda u kojem je zapravo onaj unutarnji prsten zaštite. Glavna stvar vanjski prsten je iz, izvan prostora, iz, izvan zgrade, izvan kompleksa, i time ga je lakše prepustiti nekakvim lokalnim snagama. Na svim tim velikim događanjima bilo predsjedničkim bilo predsjedničkih kandidata više je vrsta osiguranja. S jedne strane, oni sa sobom imaju ovaj svoj. Secret Service, koji zapravo brine za, za blisku sigurnost i onda se ti ljudi koji s njima doputuju zapravo uklope u lokalne sigurnosne snage, dakle policiju, sheriff, sheriff departments ili što već ne bili, ne bili zapravo zaklopili uh, osiguranje svakog od takvih masovnih skupova. Uh, dakle, u Pensilvaniji takav sklop očito nije baš jako dobro radio. Uh, sama pozornica je bila postavljena dobro na njoj je bio integriran određeni balistički štit ali e, okolicu e, tih stotinjak metara okolo se je dobro kontroliralo metal detektorima de, dakle svi su koji su prošli unutra su prošli provjeru već na jednom od takvih detektora je bilo vidljivo da jedan mladić koji se pojavio zapravo se ponašao dosta nervozno i sumnjivo i onda izgleda da nije ni prošao unutarnji krug osiguranja a vanjski krug osiguranja je očito bio puno prelabav. Naime, ta nervozna osoba uspjela se izgleda jednim ljestvama popet na obližnji industrijski kompleks i onda s ravnog krova, dakle s udaljenosti zračne linije oko 140 metara, zapravo imat prilično jasan pogled na predsjedničkog kandidata republikanaca Donalda Trumpa s njegove desne strane, i zapravo na nišaniti pucat nekoliko puta. Srećom, puška koju je imao sa sobom, ako je i bila prigušena, nije imala optič, opt, dakle, optički nišan, dodatni strijelac M izgleda nije bio najprecizniji, a osim toga imao je izgleda i malo nesreće, budući da se Trump naglo okrenuo i tu zapravo ga je metak promašio za samo koji centimetar okrznuši mu desno uho, a, a to je izazvalo veliku paniku. Osim toga, dio ljudi u publici je bio pri tome ranjen. U nekim od tih hitaca bilo je dakle, jedna osoba je preminula na licu mjesta, dvoje teško ranjeno ljudi iz publike. I onda je krenula a, reakcija prvo protuznajperskog tima koji je zapravo prilično brzo uspio likvidirati strielca i a, očito su barem oni već sagledali koje bi bile najvjerojatnije te neke kote u blizini koje, te, na koje ipak treba imati posebno na oku. I kad se Trumpa evakuiralo s te pozornice, ostalo je naravno glavno pitanje otkud mogućnost da tako neko jednostavno došeće na stotinjak metara od štićene osobe, zapravo izvadi prilično ozbiljnu civilnu kopiju vojne jurišne puške i onda ispali nekoliko hitaca na stvarno osobu koja je u najužem krugu osiguranja države ko što je SAD. Je, makar, makar pri tome stradala zapravo relativno brzo, unutar, unutar desetak sekundi, petnaestak sekundi, ali, ali ipak je zapravo uspio napraviti štetu i ne samo, ne samo ljudske žrtve, nego i političku štetu, društvenu štetu. Amerika tako nešto zapravo nije vidjela od, od 1981. Kad, kad je bio pokušan atentat na Ronalda Reagana. Jer Trump, ok, ne samo da je predsjednički kandidat, nego je i bivši predsjednik. Dakle, po više različitih kriterija uh, spada u krug naj, najozbiljnije štićenih osoba u SAD-u. Gospodin Trkanjec, iduće pitanje je vama. Prvo u dva dijela bi ga podijelio. Koji bi uopće mogli biti motivi nekoga da želi ubiti bivšeg predsjednika i sadašnjeg kandidata za predsjednika Donalda Trumpa? I drugo, možete li ukratko prokomentirati Trumpovu neposrednu reakciju nakon što je preživio taj atentat, a to su sad već ove, možemo reći, slavne slike sa dizanjem šake u zrak, kakav je to efekt imao na njegovu bazu i kakav to zapravo efekt općima ima na američku politiku i na potencijalni ishod samih izbora u studenom. Ja se moram kratko referirati na gospodina Tabaka. Dakle, mi nekoliko stvari ovdje rečeno koje zahtijevaju i u kojima se otvoreno razgovara, sad se, sve se prebacuje na tajnu službu a koja je imala u zadnjih godina nekoliko vrlo ozbiljnih ispada i pokazalo se da nisu onako savršeni kako su bili konačno i ubojstvo ovoga Kennedyja pokazuje da ta tajna služba nije savršena jasno i da uvijek postoji uh, više uh, analitičkih organizacija je početkom ove godine pisala da je ključni problem ovih izbora će biti primarno kampanje mogućnost pojave Vuka Samotnjaka osobe koja će uh, djelovati samostalno i neće izazivati pretjerani interes gospodin Tabak je ovdje rekao, dakle, mi imamo nekoliko razina suradnje i to je temeljni problem s kojim se Amerika susreće na sigurnosnoj razini ne samo u ovom slučaju. Dakle, postoji lokalna policija, postoji regionalna policija ili county koju, dakle, vode šerifi i onda dođe k tome još tajna služba. Često se zna dogoditi, vrlo često, što je vrlo vjerojatno i ovdje bio slučaj, da dođe do ozbiljnih buka u komunikacijskom kanalu, da se postavlja pitanje tko ima autoritet nad čime, tko treba što odraditi. Vrlo često se zna dogoditi, ovo nije prvi slučaj, mi smo imali napada i pucnjava na političkim skupovima ne predsjedničkih kandidata, ali kandidata visokorangiranih, dakle, senatora proteklih godina. Dakle, ovo nije novum kako se dogodilo vrlo jednostavno kao što se uvijek dogodi sa vukom samotnjakom vuk samotnjak se uvijek nekako izmakne e, pogreška je bila očito negdje nekoga u sustavu ali ima tih situacija u kojima je najlakše a krivi su ovi krivi su ovi mislim da je ključni problem u toj e, neusklađenosti e, tih sustava kad bi taj sustav bio hjerarskijski jasno definiran, a o tome su pisali mnogi nejednom, tada bi ukupna situacija bila znatno lakša i znatno i kad je e, e, i u slučaju Regana i u slučaju nekih drugih napada pokazalo se da vrlo često upravo taj element pukne u cijelom lancu. E, sad mi pocijep, drugo znam, prvo ne znam. E, koji bi mogli biti motivi za... To nitko živ ne zna u ovom trenutku. Lone Wolf, prema onome što smo dosad čuli o tom čovjeku, ja mu ime neću spominjati, ja nikad ne spominjem imena uh, ubojica uh, i terorista, jer oni to ne zaslužu. Jedan od ciljeva sigurno je njihov da se njihovo ime spominje i zbog toga ih ja ne spominjem. Jedan od motiva je svakako uh, mitomanija želja da se uđe mi ne smijemo zaboraviti da je ono do sada najstrašnijem pokolju uh, oružjem u las vegasu na onom koncertu čovjek koji je to napravio naprave isključivo zbog toga da bi ušao u povijest kao najveći ubojica uh, u masovnoj pucnjavi dakle ta opcija je u igri. Očito je riječ o osobi koja je politički nedefinirana. On je navodno član Repub registrirani glasač republikanske stranke, a davao je donacije demokratima, ovu posljednju, nekih 15 dolara. Dakle, to će biti vrlo teško razotkriti, možda FBI dođe do toga, ali u pravilu kod većine Vukova samotnjaka, je naprosto želja da se na neki način u e, javnosti percipiraju oni da se po, da oni pokažu da nisu e, outsideri, da nisu ljudi sa margine društvenog života, nego da taj način naprosto skrenu pozornost na sebe. Vrlo vjerojatno ćemo negdje doći do toga, mi nisam siguran da su Trumpove političke poruke u velikoj mjeri na tako mladog čovjeka koji ne, nema neko pretjerano obrazovanje, e, izuzetno djelovale, Niti s druge strane, Bidenovi napadi na Trumpa, mislim da je to kod njega bilo manje važno. Znači, da se malo ubacim prema vama, u ovoj teoriji taj čovjek bi jednako mogao pucati na Bidena ili na neku ja drugu mislim, visoku profilu osobu. Ja mislim da u ovom slučaju Trump je bio tamo, on je znao hmm. da će Trump doći, ovo je, dakle, ja govorim ovo doslovce iz glave prema onim informacijama, ali tu negdje je nekoliko analitičkih kuća početkom godine govoreći o opasnostima i rizicima s kojima se Amerika suočava, upravo tako govorila. Dakle, ne organizirane skupine, jer će njih vrlo često izići u javnost, pa će ih se na neki način prepoznati, nego upravo to, pojedinci na koji, koji uvijek prođu uvijek pojedinci dakle oni prođu jer rijetko se zaustavljaju vukovi samotnjaci oni uvijek prođu tu mrežu uvijek nađu tu neku rupu kroz koju se provuku jer se na njih najmanje sumnja a nemoguće je u velikoj skupini ljudi ih prepoznati da li je sad onda uslijedi jasno i moguća pogreška kako to već ide e, e, po Marfijevom zakonu kad se napravi jedna sitna pogreška, onda se samo gomilaju, ta se gruda e, povećava i dođemo do toga da on u konačnici puca na Trumpa. Ok, da vas pitam na ovaj drugi dio, znači Trumpova reakcija, a ne to nakon što se ga Trump, Trump je naprosto glumac i on to ima u svojoj krvi. On nema politički feeling, dakle on nema političko znanje, on nema politički sens, ali on ima ovaj e, scenski nastupni. On je shvatio taj trenutak, e, normalno da je bio e, e, tih vrijeme što je ležao na podu bine vidljivo iz nekoliko slika koje su se pojavile, je bio šokiran, ali u njegovom mozgu je prva informacija, prva, prva, instinktivna, refleksivna reakcija bila, ovo je moj trenutak. On ustaje, živ je, odmah diže šaku u zrak, stisnutu, iako e, zaboravlja da je to bila, e, da su pantere, crni borti za crna prava, imali takav znak, on baš crnce i ne voli, ali ovoga on nastupa, viće borba, ne da se uh, odmah otjerati sa Dakle, on ima taj refleks, to je ta njegova inicijativa i to je ta poruka normalno uh, kolumnist The New Yorker je rekao da ta slika, ona jedna posebna gdje je on e, sa šakom u zraku, iza njega je zastava američka, iznad je e, kristalno čisto nebo, čak donosi neke signale, dakle vuče eho sa one slike sa Ivo Jime gdje se podiže zastava, dakle ona postaje ikonska, on ima tu ikonsku sliku, jasno, jedan od profesionalnih košarkaša e, kompliciranog imena koji nisam zapamtio, rekao to je pucanje u Ameriku. Dakle, e, to je naprosto ovaj pozitivni dio reakcija je njega pretvorio u žrtvu heroja i u konačnici to je mučenik a mučenici amerike jako religiozna zemlja religijske skupine vole mučenike Igore, jedno pitanje za vas. E, možete li zapravo objasniti isto to, znači tu Trumpovu reakciju kad je dizao šaku u zrak? To je zapravo nešto što su neki bivši agenti tajne službe odmah nakon po raznim televizijama objašnjavali Je nešto što se nije smjelo po nekim sigurnosnim pravilima nikako dogoditi. Što više, čovjek koji je svojedobno vodio osiguranje predsjednika Bajdena, kad je još bio potpredsjednik Baracka Obame, rekao je da se njemu to ne da ne bi dogodilo, nego bi Trumpa, kaže, bacili dolje na tlo i uklonili Sabine po potrebi, citiram, vrlo agresivno. Pa možete li malo prokomentirati to je li i tu došlo do propusta? Pa u prvom momentu Trump je dakle prvo se sam zaklonio iza onog jednog na ukrasnog najzgledukr... dijela koji zapravo ima jednu i oklopnu funkciju i nakon toga dakle k njemu su dohrlili uh, zapravo oni, oni najbliži tjelesni čuvari i pokrili ga. Držali su ga dolje do trenutka kad se od protusnajperskog tima nije čulo da je strijelac eliminiran, ali to je u redu a kad postoji jedan strijelac. Oni su pretpostavili dakle, da je glavna osoba koja je pucana eliminirana i onda su ga krenuli dakle, odvlačiti prema, prema oklopnoj limuzini, ne bili ga što prije maknuli s prostora. Ovakva situacija gdje se on među svojim tijelohraniteljima zapravo iz, uh, iskoči van uh, dižući ruku ili bilo šta, nije, nije tu samo pitanje ruke, dakle tu je bila jasno vidljiva i glava lice. Dakle, to su sve idealne mete za nekog drugog, trećeg, pomoćnog strelca Kojih, ok, izgleda u ovom slučaju nije bilo, ali uh, da je to bi bila zapravo dodatna jedna fantastična šansa da se obavi posao koji u prvom navratu nije. I time zapravo su se njegova, njegovo blisko osiguranje se našlo, da velim, suočeno sa suprotstavljenim interesima njih kao čuvara i Trumpa kao političara scenskog performera koji želi tu svoju idealnu fotografiju koja mu zapravo u ovakvoj situaciji vjerojatno će puno značiti politički izborno. Ali da, to čisto gledište, gledište njegovog osiguranja je bilo daleko od idealne situacije i, i zapravo ok, izgleda da je u čitavoj, u čitavoj tom uh, subotnjem događanju, dakle kasno popodne, jasno nebo, s, s, dobra vidljivost, Trump je imao puno više sreće nego, ne, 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 nego prosječan čovjek i zapravo tu je prošao neočekivano dobro. To je sve skupa moglo jako jednostavno završiti puno tragičnije. Ja bih se opet samo kratko referirao e, političar. Trump nije političar. Mi to moramo, mi moramo zaboraviti da je on političar. On nije političar. Da je on političar, on bi reagirao kako gospodin e, ovoga, i, i, Igor rekao. On bi pristao da ga bace, stisnu i kao što to vidimo u američkim filmovima, kao što smo vidjeli sa Reganom, kao što smo vidjeli u mnogim situacijama, spuste mu glavu tako da više nije. Ali on je, on je performer. On e, ne dozvoljava, on, njemu, on ne prihvaća onu naredbu koja je temeljna da u trenutku opasnosti po život američkog predsjednika ili bivših predsjednika tajna služba donosi odluke bez obzira što on rekao. To kod Trumpa ne prolazi. I meni je potpuno jasno da oni članovi tajne službe i članice, tamo je bilo i žena, hvala Bogu, dakle, kad imaju takav slučaj, oni znaju da oni njega ne mogu kontrolirati. Čak ni fizički, jer ga fizički ne smiju oni ozlijediti, a on je takav, nije ovo prvi puta. Bilo je više priča iz njegovog mandata gdje se on otvoreno suprotstavio tajnoj službi i uh -huh. njihovim željama 6. sjećnja 2021. kad je htio preuzet volan da ga odvezu prema uh, onoj uh, rulji koja je jurila prema kapitolu. Dakle, to je naprosto uh, uh, nešto gdje oni ne mogu nisu svemoćni jer trump nema taj politički uh, ajmo reći uh, softver koji govori aha ja sam u opasnosti ako sam ja u opasnosti i je politički sustav mičite me ne njegov softver govori drugče, ja sam u opasnosti ja to moram iskoristiti pitanje je sljedeće na to Željko. Uh, nakon što je trump jel živio ovaj uh, atentat. Nakon što je imao taj foto op koje su ono, slike za povijest će mu ostati uh, sasvim sigurno i posljedično nakon ove republikanske konvencije koja se održava ponedjeljak kutra, kako se ne varam, na kojoj će biti službeno okrunjen, možemo reći pod navodnicima kao kandidat republikanske stranke za predsjednika, Izgleda po svemu da on hita prema pobjedi i prema novom mandatu u Bijeloj kući. Uh, slažete li se s tim da je on sad praktički nepobjediv kandidat ako ne dođe do nekih doista, doista nepredvidljivih događaja u narednih tri do četiri mjeseca. I ima li pod pitanje toga smisla sad kod demokrata ono inzistiranje da uopće zamijene Bajdena kao kandidata? Uh, odgovor na prvo pitanje je vrlo jasan i onaj znameniti profesor koji je do sada svake, svake godine pobjedio, uh, točno definirao ko će biti uh, izborni pobjednik po uključujući uh, 2016. kada je Trump, je i dalje uvjeren da će Biden pobjediti. To je jedno. Drugo, uh, uh, svi američki ozbiljni aličari kažu četiri mjeseca je jako puno. Uh -huh. Mi sad imamo jedan snažan skok normalno patriotizma, želje da se tom mučeniku pomogne. Kad je Regan bio ranjen, njemu je popularnost tog trenutka skočila 22% i trajala je jedno-dva tjedna. Nakon toga je počela ponovo kopniti. dakle vremenski prolaz je izuzetno značajan. Ova će se slika vrtiti, nema dvojbe u Reganovo doba je utjecaj mas medija bio nešto manji, bila je samo televizija, sad će to biti i društvene mreže, ali četiri mjeseca je jako puno do američkih izbora. Vidjeli smo napad na Trumpa koji se najavljivao, nije se nužno očekivao, je promijenio u određenoj mjeri tijek, smjer kampanja. Kampanja će se apsolutno ići u jednom drugom smjeru. Izuzetno je važno, izuzetno su važne njegove poruke. Njegove su poruke prve dvije bile iz pomirujuće, dakle on ni na jedan način nije doveo u pitanje ikoga sa druge strane demokrate državu, duboku državu što se negdje javlja da, e, kao odgovornu, odgovornu za taj napad. To je važno. Vidjet ćemo kakva će biti, kakav će biti njegov govor na konvenciji u četvrtak. On je u jednom intervju Washington Examiner, to je e, desni medij, ga vrlo jasno rekao da on mijenja svoj govor. E, portal Axios danas već dovodi u pitanje hoće li to promijeniti Trumpa. Tucker Carlson kaže kad čovjek dobije metak u glavu, toga mijenja. Hoće li možda Trump promijeniti svoj pristup? Hoće li to razočarati njegovo biračko tijelo? Mi smo ušli u, u istinu ovoga nepoznate vode. Uh -huh i za republikansku stranku. S druge strane, demokrati su apsolutno u šoku. Njihova kompletna strategija se mora mijenjati. Oni sve moraju promijeniti. Dakle, mm -hmm. oni više ne mogu napadati Trumpa, oni ga više ne mogu prozivati protivnikom demokracije, jer J.D. Vance, mogući podpredsjednički kandidat Trumpov, ih je optužio da su izravno odgovorni. Dakle, oni će na toj razini svakako raditi. I Biden je također nastupio otvoreno zvao ga i razgovarali su. Dakle, kakve će točno biti posljedice, teško sada definirati, mi smo samo dva dana od samog događaja, a odmah nas čeka dakle, ova konvencija. Trumpov govor u četvrtak, plus neki važni govore na toj konvenciji, će već pokazati smjer u kojem će se ići, pa ćemo nakon, recimo, tjedan dana već u anketama malo bolje vidjeti situaciju, kako se razvija. Demokrati po mom sudu, bi svakako trebali zamijeniti Bajdera, neovisno o svemu ovome, iako su oni tu u situaciji luz-luz. Ako ga zamijenimo, znači boji se junaka, ako ga ne zamijenimo, to je slabi sve ono što smo naravili prije, slab, star, nesposoban, kognitivno. Dakle, pred nama je jedan, jedno vruće ljeto kampanjsko, znali smo da će biti vruće, ne ovako vruće, u kojem će oba dvije stranke izuzetno aktivno raditi na promjeni naracije, glavnih poruka, pristupa, televizijskih poruka, rada na društvenim mrežama. Demokrati su odmah nakon napada povukli sve svoje televizijske oglase. Iste sekunde. Dakle, radit će potpuno nove. Zato će trebati puno novca. Dakle, potrošit će se puno novca. Republikanci će to isto raditi. Ulazimo u jedno potpuno novo doba što će se dogoditi, velim, morat ćemo detektirati prema prvim izjavama. Prve Trumpove izjave govore da je to jedan ipak malo drugčiji čovjek nego što je bio prije pucnja. nastavno na ovaj odgovor sad gospodina Takanjeca, ja bih vas pitao što mislite po vama, što će se sad isto dogoditi u narednim mjesecima, to jest hoće li uslijediti dodatna jaka polarizacija američkog društva i pitan to čak i sa sigurnosnog aspekta, da li bi moglo doći da sa jedne strane možda neke ekstremne ili desničarske milicije, tko zna, ne znam da li ima i kakvih ljevičarskih moguće, da netko tu iskoči i ovaj događaj uzme kao povod s tim da se krene u neki napad. Recimo, bilo je dosta simptomatično na BBC-u netom nakon samog napada. Neki čovjek je prošao pokre novinara i izgovorio, izgovorio u jednom trenutku kao they fired first, It's a war now. Znači, oni su prvi pucali, ovo je rat. Ok, uslijedile su pomirljive poruke stranačkih čelnika, međutim, bi li sad ipak sigurnosna situacija u SAD-u mogla postati znatno, znatno napetija nego što je bila prije ovog atentata? Broj jedan, a, Sjedinjene države su već neko vrijeme izuzetno podijeljeno društvo. Zato i ne čudi da nak praktički odmah nakon nakon ovog napada na Trumpa, počele su i priče o tome da je strijelac bio iz Antife, da su krivi, izričito se od pojedinih političara čulo da su krivi Biden, ljevičari i mediji. Dakle, to, je, to nije nekakvo samo nagađanje, da velim, na društvenim mrežama, to se čulo iz jako, jako politički profiliranih krugova. I cijela stvar, naravno, da je dodala, dodala ulja na vatru veliko je pitanje šta će pokazati zapravo istraga o samom ovom strijelcu mladom čovjeku koji imao je navodno vrlo malo tragova na društvenim mrežama i zapravo ne uspijeva se do sad jasno uh, nekakva politička motivacija nazirit, kao što je i gospodin Trkanec rekao, njegove su, njegove dosadašnji, dosadašnje ponašanje zapravo vuklo i na obje političke strane, ali ono što je mnoge zapravo plašilo je da da je de, de dečko spada u onu skupinu koju vele akceleracionisti. Dakle, oni koji, koji žele ubrzavanje baš takvih podjela ne bi li onda započeo građanski rat, jer krajnja desnica, ova, ova rasna desnica, već neko vrijeme zapravo zagovara e, situaciju zaoštravanja u koje bi onda došlo do novog nekakvog rasnog rata budući da bijela, bijelo stanovništvo polagano prelazi u manjinu u ukupnom, ukupnom broju Amerikanaca e, u Sjedinjenim država. I taj, taj jedan politički diskurs je tu nažalost dosta ozbiljan dio onih oružanih milicija, kao recimo oni Proud Boys, su gotovo odmah se svrstali također u, u, u takve vode. Prema tome tu i kako ima uh, podloge za, za krizna događanja. Evo, ne treba zaboraviti da sama ta republikanska konvencija u, u Wisconsinu, u Milwaukeeu je dodatni problem za osiguravanje budući da lokalni zakoni e, dopuštaju otvoreno nošenje i dugog, dugih cijevi, dakle raznog, raznog naoružanja. Prema tome e, osiguranju same konvencije mogao bi biti problem doslovno e, opravdanja da, bi, da se zaustavi ljude koji bi u prostor same konvencije ulazili sa svojim vatrenim oružjem a kamoli nekakvih dodatnih, dodatnih ugroza sa strane ta, ta, ta jedna učestalost vatrenog oružja, pa i onog zapravo vojnog podrijetla u, u SAD-u je, je jedan dodatan sigurnosni problem koji puno drugih država zapravo nema na takav način. I u ovakvoj zaoštereno političko-društvenoj situaciji to je, to je jedan, jedan, da veli, jedno bure baruta koje samo što nije eksplodiralo. Vaše pitanje je glasilo sada polarizirano društvo. Ja se s time duboko ne slažem. Amerika je polarizirana od svog nastanka. Polarizacija je u DNK Amerike. Oni, hva, oni slave dan zahvalnosti kad su razgovarali sa autohtoni amerikancima koji su, dakle pa smo imali onda polarizaciju s jedne strane novo došli, s druge strane autohtoni amerikanci. E, nakon toga, koje smo kasnije pobili ovdje autohtoni, ali ja, dobro sad pustimo, pa su riješili tu polarizaciju. Genocidom. E, apsolutno. Ali imamo e, vrlo jasnu situaciju, recimo... E, takvih tipova polarizacije koji su Ameriku uh, u strategijskom smislu dovodili u teške pozicije. Polarizacije u, u odnosu prema ropstvu. Dakle, mi smo imali tako snažnu polarizaciju koja je izazvala građanski rat ne samo zbog ropstva ali ropstvo je bilo ključni povod za to onda smo imali polarizaciju između dva rata na izolacioniste i na uh, one koji su zainteresirani za angažman u uh, međunarodnoj zajednici dakle američki jači koja je bila izuzetno jaka, nju kad se gleda, danas kad se promatra, ona je jača u brojnim aspektima od onoga što bi Trump htio svojim izolacionizmom. To bi se recimo sad htio pitati, baš ono povodom te polarizacije, koje točke vidite danas, sad, u ovom trenutku američkog društva, kao ključne točke razdora u tom društvu i bile one mogle možemo reći, proključat do te razine da zaista dođe do sukoba koji neće biti samo verbalni, nego će, ne daj Bože, preći u uh, Ja mislim da je uh, postojanje oružja i činjenice da u Americi gine više djece od oružja nego u automobilskim nesrećama, za razliku recimo od drugih zemalja svijeta, uh -huh. govorim primarno o djeci, ne o odraslima, je pokazatelj da to oružje je nešto što je svakodnevna činjenica u Americi. Pokušaj da se pokrene sukob iznad razine, ovoga što smo malo prije vidjeli je nešto što pod kontrolom imaju e, e, službe i to je potpuno jasno. Opet se pozivam na analitičke e, privatne obavještajne agencije koje su rekle e, i Proud Boys i ovi e, e, sa desne strane i sa lijeve strane skupine koje e, kane pokrenuti prosvjede, pa onda bi ti prosvjedi mogli izazvati sukobe, su pod solidnom kontrolom, a osim toga oba dvije stranke sada postaju svjesne da ih moraju držati pod kontrolom. Situacija koja bi mogla dovesti do sukoba je postizborna. Naime, Trumpova ekipa, Trumpov tim je prije nekih šest, sedam mjeseci rekao da će oni priznati samo rezultat izbora u kojem je Trump pobjednik. To je situacija gdje se otvoreno unaprijed prijetilo da 6. sjećnja 2021. godine neće biti, će zapravo biti kamilica u odnosu na ono što oni pripremaju. Dakle, to je trenutak i to je zapravo najveća prijetnja ovome što ste rekli, mogućnosti da se pojavi nekakav sukob. Ni, ne vjerujem, osobito nakon ovog slučaja, sad će sve službe sigurnosti maksimalno ojačati svoje djelovanje. Biden je već dao naređenja, ovaj, ministar Majorka za domovinsku sigurnost je, Fox ga je prozvao, on već reagira vrlo oštro. Dakle, mi ćemo sada imati jedan smiraj, bit će tu incidenata svega i svačega i to uopće nije sporno. Predviđaju se e, na sam izborni dan mogući incidenti. Dakle, jer je ta polarizacija koja se, koja, kako ja tvrdim, sta, stalno postojeća, samo je podigla se, a podigla se ne sada. Ona se podigla 2008. godine kad se raspao financijski sustav, kad je došlo do tog sukoba, kad je e, e, se zagubila ta jedna bijela radnička skupina koja je zgubila svog političkog e, mentora, tko će ih pratiti, tko će artikulirati njihove političke želje, kada su oni postali, Trump je to sjajno rekao, e, manjina koja, većina koja šuti, pa je on na tome dobio izbore, to je proces koji traje i on nije on nije ovo prva pucnjava koju je taj proces izazvao imali smo šarlotenburg gdje su pregazili čovjeka bijeli na svom skupu bijeli su prema dakle nisam polarizacija je nešto s čime amerika zna živjeti oni su dvostranačka demokracija oni su gotovo od uvijek dvostranačka demokracija. Ne zaboravimo i Theodor Roosevelt je dobio metak u prsak tijekom predsjedničke pa kampanje. Pa nastavio govark. Pa nastavio. Dakle, ja. uh, oni znaju živjeti s tom polarizacijom. Stoga polarizacija Amerike na crnu i bijelu nije nešto novo. To je dakle polarizacija koja traje od dolaska prvih roba u Ameriku i postoji danas. Dakle, set tih polarizacija gdje su onda kasnije pojavili Amerikanci koji su jedan novi problem. Sad imamo polarizaciju koja recimo u pitanje dovodi Azija a, a, Azijate u Americi jer zbog Kine da li oni djeluju špijuni, Oni imaju set tih polarizacijskih točaka koje je teško kad kada je ali Ono što je ključno u svemu tome to je dakle da a, društvo kao društvo zna živjeti s time da postoje prijetnje. Ja mislim da je možda najveća prijetnja dan izbora i, dan, i situacija neposredno nakon izbora. Sad očekujem da se ovo malo smiri jer će svi se zapitati da li baš treba tako. I za kraj jedno hipotetsko pitanje za oba naša sugovornika možemo početi sa gospodinom Tabakom. Znači gospodin Tabak ako Donald Trump pobijedi na ovim izborima a recimo da sat ankete to pokazuju i Nate Siller recimo famosni statističar koji je isto pogodio dosta rezultata izbora tvrdi da njegov novi model daje 66% posto šanse trumpu da pobjede na izborima i to je bilo čak prije ovog atentata i prije one debate sa bidenom u slučaju, recimo, da Trump postane predsjednik, kako bi se to odrazilo na globalnu sigurnosnu situaciju? Sto da bi se ovdje koncentrirao na tri stvari. Jedan, odnos sa Kinom kao drugom značajnom velesilom, drugo, rat u Ukrajini i treće, rat u Gazi, to jest sukob Izraela i Hamasa. Pa, definitivno međunarodna zajednica, dakle, sve one zemlje koje imaju intenzivne kontakte s, sa, sa Amerikom, već neko vrijeme se zapravo prešutno priprema za takvu situaciju. Što se pomoći Ukrajini tiče, nije slučajno dakle, da je NATO pokušavao težište iz američkih inicijativa prebaciti zapravo na institucionalno djelovanje, ne bi li se zapravo umanjila mogućnost nekakvog američkog veta ili, ili jednostranog obustavljanja pomoći do kojeg bi moglo moglo doći u Trumpovoj, Trumpovoj administraciji. E, ako ništa, Donald Trump je u svom prvom mandatu pokazao koliko je promjenjiv, koliko neočekivano se zna ponašati, bez obzira zapravo za nekakvu procjenu posljedica. Prema tome, on je prilično jasno Sjeverno Koreji dao određen da velim, da do, dao im je da dođu do daha i što se njih nuklearnog programa tiče i što se uh, suradnje s ostalim partnerima na svijetu tiče. Dakle, to je praktički ojačalo i Rusiju i Kinu. S druge strane, s Kinom je ušao u carinski rat pričajući svojim pristalecama da će neko drugi platiti carine. Zna se da kad se postave carine, plaća ih onaj ko uvozi. Dakle, u ovom slučaju amerikanci kad uvoze kinesku robu. Dakle, nije... To nekakvo, nekakva, nekakvo davanje koje će Kinezi platiti. što i Meksikanci nisu sagradili onaj zid koji se krenuo graditi na granici SAD-a i Meksika. Dakle, Trump jako voli pričati po svom, a napraviti nešto sasvim drugo. I pri tome, dosta često se vidi i koliko on ne razumije međunarodne odnose u koje se upliče, jer jednostavno prvo i osnovno hvata dobru sliku, dobar trenutak, dobar PR, a manje dira šta će iza toga ostati. O njegovi odnosi s Izraelom, prebacivanje američke, američkog veleposlanstva, dakle iz, iz Tel Aviva u Jeruzalem, dobro su odjeknuli u izraelskoj desnici, ali zapravo su oslavili poziciju poziciju Amerike u, u toj cijeloj regiji. E, I to se vidi i danas gdje njihov utjecaj na, na, na izraelske vlasti je limitiran e, i gdje se Bibi Netanjahu bez zadrške uključuje u američku izbornu kampanju, naravno na Trumpovoj strani, računajući da će s Trumpom jednostavnije dogovoriti. Jer izgleda da Trump kad ima susrete s međunarodnim, međunarodnim da velim, glavešinama e, tendira svakome odobravati ono, ono što mu oni ispričaju i vrlo kratko zadrži sve to skupa u nekakvom, u nekakvom svom fokusu pažnje. A, a to je za međunarodnu politiku jako loše jer tu se puno stvari radi na duži rok. Dakle, to je garancija jednog, ne, jednog nestabilnog vremena ako, ako Donald Trump ponovno dođe na vlast. Isto pitanje, gospodine Tarkanjec. Mi živimo u doba koje karakteriziraju dvije riječi. Jedna je neizvjesnost, a druga je fragmentacija. E, I to opet e, nije odlika e, i posljedica Trumpove vlasti, prvog mandata, koji je u mnogim aspektima bio izuzetno e, loš i imao pokazao velike slabosti, ali ono što ja njemu apsolutno priznajem, to je da je osvijestio Zapad, kad je riječ o prijetnjama koje dolaze iz Kine. Još Barack Obama se družio sa Xi Jinpingom u onoj znamenitoj slici koja se kasnije pokazivala kao Winnie the Pooh i njegov Medvedić, ali ovoga, Trump je prvi rekao da Kina je prijetnja. Negdje isto to shvaća Europa. Dakle, Kina je zabrinuta Trumpovim povratkom, ali Kina je shvatila da američka politika prema njoj se nije promijenila. Mm -hmm. Biden nije promijenio apsolutno ništa u odnosu na Trumpovu politiku prema Kini, osim što je pojačao kontakte i time dao do znanja da je spreman na razgovore, ali isto vremeno dok je recimo Gina Raimondo, ministrica ekonomije, bila u Beijingu na razgovorima, Amerika je udarila sankcije na visoko sofisticirane čipove. Mm -hmm. Dakle, američka politika prema Kini je jedna od točaka gdje se oba dvije stranke slažu. Dakle, Kina je ključni rival na svim područjima sigurnosnom, ekonomskom, pitanje Pacifika i pitanje tko će kontrolirati Pacifik i tu promjena neće biti samo će rasti pritisak na kinu to je potpuno jasno osobito zbog toga što kina lagano ulazi u određene ekonomske probleme dakle to je sigurnostna slika da e, europa želi na svojoj strani Ameriku. E, amerika pardon želi na svojoj strani mm -hmm. europu u tom procesu koliko će to uspjeti vidjet ćemo e, imamo e, i tu sjajnu situaciju Orbana koji želi dobre odnose Europe s Kinom, Orbana koji želi dobre odnose s Trumpom, onda će mu Trump doći i reći, ha, mi moramo stisnuti Kinu. Dakle, neće tu stvari ići kako si recimo Orban sam zamišlja. Kad je riječ o Trumpu, on će međunarodnim odnosima ovaj puta pristupiti obsežnije, pristupit će znatno Kod njega je teško reći studioznije, ali ljudi koji čine njegov krug jesu apsolutno studiozni i pokazuje se to u brojnim izjavama njihovim. Poruka iz Moskve da oni bi radije vidjeli Bajdena nego Trampa nije ono što se kaže pila naopako. To je točno. Naime, oni su svjesni da, će, da s Bajdenom će moći u nekom trenutku pregovarati oni su svjesni da će s trumpom pregovori biti jako teški jer je trump, trumpov tim je jasno poručio da nije samo pritisak neće ići samo na kijev nego i na moskvu i moskva je toga svjesna i zna da će tu puno teža biti komunikacija ja ne kažem da će trump riješiti taj rad bože sačuvaj niti da će on to sjajno napraviti samo kažem da će on njegov dolazak na scenu ako dođe, na, u sigurnostnom smislu biti sastavni dio sigurnosti svjetske koja se naprosto je u procesu fragmentacije gdje mi više nemamo čvrstih savezništava gdje osobito važne zemlje, onoga što zovemo globalni kako god to zvali, traže formiraju svoje pozicije kako god to one same hoće. Mi recimo Tursku članicu NATO-a koja želi postati članicom šangajske organizacije za e, e, suradnju. E, kako će NATO na to reagirati? Kako će Trump na to reagirati? Opet se suočavamo sa mnoštvom nepoznanica, osobito kad govorimo o NATO, gdje je Trump rekao da on ne kani izići iz NATO-a da njegovi najbliži suradnici govore da je jedino ključno što on želi da Europa plaća svoj dio, dakle 2% BDP-a da ide na obranu i ako se to riješi da nema problema. Dakle, proces i taj s plaćanjem nije pokrenuo Trump, pokrenuo ga je Obama. I Obama je prvi rekao europijanima da su slijepi putnici i da se švercaju. Dakle, imamo cijeli set problema, Trump neće nužno značiti dovesti do pogoršanja sigurnosne situacije. Ali to će jako ovisiti o okolnostima. Okolnostima koje će biti i u odnosu Rusije i Ukrajine, a kad je reč o Bliskom istoku, tu ja mislim da uh, uh, on nema i većeg utjecaja na Netanjahu, a naime Netanjahu je u situaciji u kojoj je potpuno izgubio kontrolu. On više apsolutno nikoga ne sluša, osim svoje žene Sare, i ovoga ni sa kime se ne konzultira. On ne prihvaća Ameriku, ne, savjete američke, ne samo savjete Bidenova, on je u krajnjoj i sam Trump mu je poručio dosta je rata, pa je ovaj očutio to. Dakle, e, Vidjet ćemo, ali okolnosti pro, koje se mijenjaju izuzetno brzo će utjecati na to kako bi Trumpova administracija u kojoj će se ono slanjati na nekoliko ljudi koji imaju dobar uvid u međunarodne odnose i kako će on e, tome pristupiti. Traženje savezništava koje nije tražio prije četiri godine, to je prije osam godina, je nešto što je moguće da bude dio njegovog e, plana, a to je nastavak Bidenove politike. Gospodine Trkanjec, gospodine Tabak, hvala što ste gostovali u ovoj emisiji. Dragi gledatelji, bila je ovo još jedna epizoda podcasta Prva linija. Ako vam se svidjelo, lajkajte i nemojte se zaboraviti preplatiti na YouTube kanal Jutrnjeg lista na kojem osim Prve linije možete gledati i neke druge emisije koje rade naši novinari. Hvala i gledajte nas opet.